malo teško mi pada, jer sada ću zamoliti profesora Vladimira Devidea, koji se u svojoj recenziji založio da se haiku Renea Matorušeka objavi bilo kao posebna knjiga, bilo u zbirci s njegovim drugim stvaralaštvom. Mi smo učinili ovo, objavili smo sav njegov haiku do kojeg smo mogli doći. Profesore Devidea, izvolite. U vrlo bogatom i širokom spektru književnih oblika u kojima je René našao svoj izraz, istaknuto mjesto zauzima i haiku. Hrvatski haiku, to se može slobodno reći bez neke neskromnosti, je danas među prvima u svijetu. Ove godine na najvećem međunarodnom haiku natječaju u Japanu, koji se održava svake godine i na koje je iz 40 zemalja pristiglo ukupno preko 500.000 haiku pjesama. Od tih 40 zemalja Hrvatska na drugom mjestu. Prvi je naravno Japan, mi smo drugi, treće su Sjedinjene Američke Države iza nas. Dakle, taj Reneov doprinos haiku, on je sigurno jedan od, recimo, bisera u tom čitavom nizu istaknutih hrvatskih haiku pjesnika koji su svjetski poznati danas. A ovaj teški domovinski rat koji smo imali, taj je bio povod i tome da su upravo hrvatski haiku pjesnici razvili jedan novi žanr haiku poezije koji do tada nije bio poznat, praktički jedva tu i tamo pojedina takva haiku pjesma, nam je jedan angažirani haiku, angažiran protiv svakog agresivnog rata. Da je tome tako, potvrdili su svojim mišljenjem najugledniji svjetski autoriteti haiku poezije. Tako da u tom haiku u kojem je René ostavio značajni trag, ima i simbolike i što se tiče ovih teških događaja koje smo prošli i njega kao istaknutog i pjesnika i književnika. U novom broju našeg haiku časopisa Haiku koji bi upravo ovih dana trebao izići, nalazi se jedan poseban dodatni prilog nekoliko Reneovih haiku ilustriranih u koloru od naše poznate slikarice gospođe Nade Žiljak. To će ovih dana izaći i vjerujem da će svaki koga interesira to moći vidjeti. Trebao je izaći ranije i mislili smo da ćemo već danas moći to pokazati. Nažalost, tiskare su koncem godine zauzete pretežno sa kalendarima, pa onda ostale stvari malo kasno. Eto, toliko samo nekoliko riječi, a kolega Tomislav Marijan Bilosnić, koji je puno sarađivao sa Reneom, moći će o njemu reći više.